što ovo je meni nakon 4 godine identična situacija. Ja sam već govorio, dakle, moj program se ni u čemu nije promijenio, ja se nisam promijenio. Osobno smatram da se stanje u državnom odvjetništvu čak i pogoršalo po ovim nekim odrednicama koje su svi kandidati percipirali i istaknuli kao problematične. Saborsko predstavljanje, naravno, ono ima jednu drugačiju dimenziju. Ovdje je više, da tako kažem, to pitanje konkretne struke, odnosa. Pretpostavljam da će ovdje tematika biti nešto drugačija nego što je to bilo, odnosno da će biti onako kako je bilo prošli put. Ja sam bio jako zadovoljan. Tad smo prvi put mi kandidati se javljali na javni oglas. Bio sam ugodno iznenađen činjenicom da je premijer osobno vodio sastanak, pročitao moj program. To nikad ranije u karijeri nisam doživio, ni na jednom natječaju. Pretpostavljam da će biti isto kao i ranije. Ja ću ponoviti ono što sam rekao otprilike prije četiri godine s nekakvim manjim dodacima. Rekli bi u parnici, izlažem i predlažem kao do sad. Kako to da ste se vi opet prijavili? Kažete, nije vam se program promijenio. Zašto mislite da ćemo sad izabrati? Nadam se, ne mislim niti znam. Pretpostavljam da imam, odnosno uvjeren sam i znam da imam dovoljno snage, energije, iskustva. 2 puta sam bio i šef u državnom odvjetništvu. Znam kako se radi s ljudima, znam kako ih se motivira, znam po mom mišljenju što su ključni problemi na toj kadrovskoj razini koji se najprije mogu i moraju riješiti. I zato sam se ponovo javio jer sam prepoznao da je moj program još uvijek aktualan. A sad naravno koji će razlozi rukovoditi vladu, odnosno sabor da izaberu kandidata, to je njihovo pravo, njih su izabrali građani, ja to poštujem. Bez obzira kakva odluka bila. Što mislite, kakve su vam šanse u ovoj konkurenciji? Koga se najviše bojite od protukandidata? Ja se ne bojim nikoga, znate, ja to stalno govorim, ja se bojim u službi jedno da ne osudimo nevinoga. Dakle, ja se ne bojim niti jednog kandidata, ja njih znam površno, nisam imao priliku s njima surađivati, duže, detaljnije na predmetima ili inače, znam ih vrlo površno. Mislim da će kolege koji dolaze sa strane imati malo više problema dok snime situaciju, uklope se. Dakle, mislim na kolegu Turidića i Dragičevića, a kolega Kalabrić će s druge strane imati veliki problem kao kandidat strukture da bilo što promijeni. Znači, vi smatrate da ste onda najbolji u toj konkurenciji? Pa ja jesam iz službe, a nisam iz vladajuće strukture u službi. Ajde tako nekako recimo. Moguće je da je to sad dobitna kombinacija, ali to stvarno ne mogu. Što ako vas premijer sada na tu saslušanju u ovom pita, što mislite o izmjenama kaznenog zakona po pitanju curenja informacija iz istraga? Jel se slažete s onim što vlada predlaže ili ne? Ma gledajte, treba prvo vidjeti kakav će taj zakon na kraju biti. Dakle, zna se vrlo dobro što su tajni podaci, što se može priopćiti javnosti, što se ne može, što se priopćava samo strankama, što se takozvano općoj javnosti. To je uvijek bilo i do sad je bilo u zakonu. Međutim, imali smo situacije da su iz tajnih istraga curile ne samo informacije, nego kompletni dokazi i tako dalje. Provođene su i određene istrage, imale su ovako zanimljiva kodna imena Juda i tako dalje. Rezultirale su određenim utvrđivanjima, ali nikada posljedicama za one koji su takve informacije davali. Prema tome, mislim da zakonodavni okvir može se on promijeniti. Puno je važnije kako vi primjenjujete zakon nego kako je napisan. Znači, čak i loš zakon se može dobro primijeniti, a i loš zakon se može upropastiti u praksi. Ali isto kao što dobar liječnik može nekad pogriješiti, pa upropasti svog pacijenta, a najlošiji liječnik može izvršiti najuspješniju, najkompliciraniju zahvat. To se nikad ne zna. Međutim, to su struke. Međutim, načelno, one stvari koje su tajne, tajne su, odavanje tajne je kazneno djelo i to je tako. Ti koji to rade trebaju biti sankcionirani, tako je propisano zakonom, mi se zakona moramo držati, naravno tu treba imati mjere. Interes javnosti isto jako važan i treba i njega respektirati. E sad kako će vlada i sabor naći ravnotežu između tih suprotstavljenih zahtjeva, vidjet ćemo. Mislite li vi osobno da zakon treba mijenjati i postrožiti? Mislim da je i sadašnji bio dobar, ako će novi pojasniti dodatno neke stvari, onda sam za njega. Ali stvarno nisam sudjelovao ni u komisiji, niti znam u kom pravcu, i čuo sam u medijima, ali otprilike,
kako bi to išlo, ne mogu se tu očitovati jer ne znam ni konačni tekst, nisam stigao to detaljno ni pogledat. To trenutno za državno odvjetništvo kao organizaciju i za našu organizacijsku strukturu nije od presudnog značenja. U ovom trenutku traje bijeli štrajk sudaca, ali i dijela državnog odvjetništva. Vjerujete li da je taj štrajk opravdan zbog materijalnih uvjeta, zbog plaća i zbog svega što suci nam? Pa gledajte, ja sam član te udruge, ja sam već izjavio da ako su tijela udruge donijela odluku da se ide ne u štrajk, nego u mjeru upozorenja, ja to podržavam, iako smo mi sad u Splitu u situaciji da seli sud, pa i tako nema rasprava. Ja osobno nisam za takve stvari u takvoj vrsti državne službi. To su vrlo osjetljive državne službe, treba zakonom točno propisati postoji li pravo za štrajk ili ne. Vrlo je dvojbeno ako udruge sudaca i državno odvjetničkih dužnosnika koje nisu sindikati pozivaju na sindikalne mjere. Mislim da to nije baš najbolje riješeno, to bi trebalo puno preciznije zakonodavno regulirati da li i kada i pod kojim uvjetima takve službe mogu štrajkati. Svi znamo recimo da je u vojsci to zabranjeno, neke druge službe mogu, ovdje imamo nekakav vakum. Gledajte, vlada ima, ekonomija je takva, imate sredstva koja imate, potrebe su, interesi su uvijek puno veći od onoga što se može pokriti. Ja ne mogu tražiti puno veću plaću na uštrb branitelja, vojske. Kod rata je tako, nije pitanje će li ga biti, nego samo kad će ga biti. Ne mogu tražiti da se ošteti zdravstvo na naš račun. Dakle, vlada tu ima stvarno težak posao kako rasporediti sredstva kojima raspolaže. U stvari država vam i nije ništa drugo nego blagajna ili fiskus, što bi rekli Rimljani. I umjetnost pravilnog raspoređivanja tih sredstava je onda uspješnost ili neuspješnost vlade. Svi bi htjeli maksimalno, nitko se u državnoj službi u svijetu pa ni u državnom odvjetništvu nije obogatio od plaće. To su plaće koje omogućuju jednu srednju, nižu srednju klasu, da tako kažem, egzistencije i toga moramo biti svjesni. Onaj koji želi zaraditi novac mora ići na tržište, mora riskirati, uspjeti u advokaturi, ne uspjeti, radi za velika trgovačka društva i tako. Državna služba daje sigurnost, ali tu postoje limiti svugdje u svijetu. Dakle, ni u Švicarskoj državni odvjetnici nisu bogataši, ali ni suci. Ja mislim da su ove mjere vrlo ovako, možda i nepripremljene i neobjašnjene članstvu. Ni meni kao član udruge nije baš jasno. Evo, kolega Kalabrić je bio promotor osnivanja te udruge. On je rukovodio osnivanjem te udruge i tako dalje, on je izjavio da se on ne priključuje štrajku. Sad ja ne znam kako bi oni na DORH uopće štrajkali kad ne rade u prvom stupnju, a i u čemu bi se taj štrajk sastojao, ali ja sam načelno protiv tako nepripremljenih, ishitrenih odluka. Dakle, to treba biti dobro pripremljeno da svi znaju što tražimo, zbog čega tražimo. Ako sam dobro shvatio, ovdje jedna želja da se uspostavi kriterij stalnog usklađivanja plaća sa rastom troškova, inflacijom i tako dalje, da se onda ne bi moralo periodično to ponovo povlačiti. Tako sam ja to shvatio. Stvarno, informacije koje su išle u javnost su dosta nejasne. Dosta kolega ne želi štrajkat, smatraju da su predmeti hitni. Iznenađuje me da je recimo naša udruga to prepustila članovima na njihovu slobodnu volju. Hoće li se pridružiti tim mjerama ili neće. To je malo neobično, ako već udruga postoji, onda bi ona trebala tu zauzeti neki stav što se tiče članstva. Ali kažem vam, to su prvi mačići se uvod ubacaju, kako se to reče, iako to nije baš lijepa ovako narodna uzrečica. Vidjet ćemo, je li? Treba razgovarati, naravno, nismo mi tu na suprotstavljenim stranama.